Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, ja sam već dugo se vremena pripremala na ovakvu jednu temu u emisiji, znači proces žalovanja. Kad kažemo proces žalovanja, baš sam razmišljala evo, ove dane kako i mene pogodila ta teška nesreća, kako i to žalovanje može biti različito na način gdje je uvjetovano isto kako nam je bliska osoba umrla, je li umrla naglo, je li umrla u nekoj nesreći, je li umrla nakon teške bolesti, je li cijela obitelj patila kroz neko vrijeme patnje i te osobe. Tako da, evo, drago mi je da sam eto nekako i sama razmišljajući o tome došla do toga da bi o tome trebalo porazgovarati, a ne samo ovo teškoj tuzi koja nas zahvati, pa sam se složila sa mojom gošćom, docenticom, doktoricom Petranom Brečić, ravnateljicom kliničke bolnice za psihijatriju, je li tako? Vrapče, klinike za psihijatriju Vrapče. Tako je, Vrapče, koja je zaista, evo ja bi možda reći, baš ste sa voljom prihvatili ovu temu, da porazgovaramo zajedno o njoj. I sami ste dali prije nego što smo ušli u ideju da bi i o tome trebalo porazgovarati. Absolutno. Kakav tešku muku to ako ne uspijemo vidjeti svoga umirućeg ostavlja na osobi koja je ostala poslije toga. Pa baš kad smo kod toga, ja bi vas eto najprije to upitala. Kolika je to, ja je zovem rupa u čovjeku ako nije uspio po nekim pravilima, zakonima Božjim i ljudskim se oprostiti od svog umirućeg. Prije svega, dobra večer vama i gledateljima i hvala lijepo što ste me pozvali. To je tema, ja mislim, koja je prilično zanemarena, a zapravo čini dio života ne nekog drugog, nego čini dio života svakog od nas. Nema nijedne osobe ovdje na ovom svijetu koja neće proći proces žalovanja i izgubiti nekog od svojih bliskih osoba, od osoba sprem koji gaje emocionalne veze. S obzirom da malo o tome znamo, onda imamo različite očekivanja, ne samo mi, nego i drugi od nas, dok se nalazimo u procesu žalovanja, i zato bi možda trebalo malo o tom razgovarati, naprosto demistificirati taj proces koji je jedan sasvim normalni psihološki proces kroz koji mora proći osoba koja je izgubila osobu spram koje je gajila emocije, znači ljubav, nježnost, prijateljstvo i tako dalje. Ona, možda ćemo poslije pričati malo o zakonitostima toga puta koji je vrlo individualan, kod svakog različit, ali ja ću odgovoriti odmah na vaše pitanje da se mi danas u psihijatriji, ne samo mi u praksi, nego i na teoretskoj razini, pa evo i Svjetska zdravstvena predviđa da ćemo se suočiti sa jednim posebnim vidom, novim vidom žalovanja koji se razvija kod ljudi koji su upravo napustili ovaj svijet, da njihovi bližnji se nisu mogli s njima oprostiti. Tu su različiti, mislim, zaista su različite situacije koje su nama do sada bile nezamislive. Jedna od njih je recimo da ste zajedno u obitelji supružnici završili u bolnici i nakon toga kada se jedan probudi s respiratora, drugom kaže evo, vaš suprug ili supruga je preminula, nema. Dakle, to su fantastične stvari, a da ne kažem, mnogi ljudi koji svoje bližnje niti su mogli vidjeti zbog mjera, dakle, epidemioloških, niti su im mogli doći u posjeti u domove, nisu mogli se s njima razgovarati, a nisu ih mogli ni uz neke rituale pokopati. To je jedna strašna, kako ste vi rekli, emocionalna rupa. Naime, tu je taj doživljaj, dakle, ti ljudi imaju samo spoznaju da više nemaju svoga bližnjeg. Znači, u realitetu su, mislim, zdravi su i znaju da ne. Međutim, emocionalno nemaju, kako bih rekla, početnu točku s koje će krenuti. Znači, ne mogu praktički osvijestiti, emocionalno prihvatiti da se dogodila smrt, jer naprosto ju nisu ni na koji način proživjeli. A posebno je teško kada ono što mi vrlo često obezvrijeđujemo, a to je neka simbolika u našem životu koju čine rituali, oni su dosta kulturološki uvjetovani, pa nama nekako je dio rutine kada je pogreb, da dođu ljudi, da na neki način ispratiš pokojnika, pa možeš poslije biti s nekim ili ne moraš biti, tako dalje, da se kondolira, da neko bude uz tebe i tako dalje. To sad ovdje nije moglo biti u ovom periodu i ta rutina i ta jedna simbolika će nam silno faliti. Ona nije samo tu da bi nas posjetila da nam je zaista netko umro, iako je i to važno da je netko došao na to groblje s nama, nego zapravo ta blizina ljudi, da su oni uz nas, da nismo sami, da na neki način lakše osvijestimo emocionalno da se dogodilo to što se dogodilo. To će nam silno faliti.
Gledajte, sad ste spomenuli nešto što je jedna velika posljedica toga kad ne vidimo svoga bližnjega. Evo, meni je prošlo puno, već ni puno, zapravo. Malo, ali u odnosu na ovaj sam moj bol, meni se čini da ja već godinu dana bolujem. Međutim, čini mi se da baš to, baš osobno mogu reći kao primjer pacijenta ili posjetitelja, to što ga nisam vidjela mjesec i po dana, ja jednostavno kod kuće ne mogu prihvatiti da je on, ja ne mogu reći ni riječ umro, svjesno. Ona mene negdje grebe, boli. Znači, to su strašne posljedice za koje ja nekad... Vama naprosto fali dio filma, naprosto on se prekinuo, jel? Dakle, taj dio filma je nekako pukao i nema neki svoj logički slijed koji bi vama ne samo bio na spoznajnoj razini, nego i na emocionalnoj. I ovako bi ja rekla da ste vi zapravo još uvijek u jednom stanju polu šoka, još ste duboko u prvoj fazi gdje praktički ne možete osvijestiti taj gubitak i gdje čovjek na jedan određeni način funkcionira više po automatizmu, znači više po nekoj navici. Dakle, gotovo emocionalno umrtvljen sa nekim probojima, ajmo tako reći, nekih emocija, pa u nekom trenutku se silno rasplačete, budete živčani, nervozni, sve bi porazbijali i tako dalje, onda ponovo uđete u neku rutinu da biste zapravo mogli funkcionirati. I to je, mi kažemo, prva faza žalovanja kroz koje svi prolaze i zapravo jedan prekrasan način pokazuje svu složenost, ja bih rekla, divotu našeg psihičkog aparata, jer nam on dozvoljava i ponašamo se točno onoliko koliko možemo podnijeti. Kada to ne bi bilo tako, kada bi mi u jednom trenutku postali emocionalno svjesni svega što nam se dogodilo, pa to bi nas rasturilo. Potpuno bi se dezorganizirali i ne bismo uopće mogli normalno funkcionirati. Zato vrlo često ćete čuti kada ljudi kažu, pa meni je taj pogreb prošao kao da ga nije bilo. Pa nije mi uopće bilo tako teško. Pa nekako je to sve, onih prvih par dana to sve izgleda, ili neko kaže, pa gle kako se on dobro drži, kako je to dobro prošao. Zapravo to je upravo to stanje gdje smo mi u nekom polu šoku i gdje nam taj naš sustav obrana ne dozvoljava emocionalni proboj. Naprosto se ponašamo toliko koliko možemo izdržati da bismo mogli funkcionirati. Jer nažalost, mislim nažalost ili na sreću, sve je određeno sa funkcionalnošću. To što je vama netko umro, vi dobijete 5 dana na radnom mjestu, 6. dan morate funkcionirati. Morate funkcionirati u svojoj obitelji, morate nastaviti biti majka, supružnik, prijatelj, suradnik, što god. Znači vi još uvijek nemate mogućnost sada reći, eto ja ću se baviti sama sa sobom godinu dana pa dok to prođem. Znači vi to morate u hodu zapravo odrađivati. Profesorice Brečić, ja sam nazvala, zapravo htjela čuti psihologinju koja je baš u timu, ajmo to kazati, reci palijative ili terminalno bolesnih pacijenata koji umiru. Oni su to jako dobro organizirali, vi ste rekli da vas zanima kako su to napravili, pa umjesto da vam ja pričam, mi smo nazvali Anđu Letić, ona je psihologinja i medicinska sestra i psihologinja i oni imaju cijeli jedan tim u KBC Rijeci gdje su čak oni samo inicijativno tražili od ministra zdravstva da se odobri da oni imaju taj model, ajmo reći, oproštaja sa svojim umirućim. To što vi u stvari isto zagovarate, jel tako? Da je nešto od posebno pozitivnoga za zdravlje onoga koji ostaje. A ja bih čak rekla i za smirenost onog koji umire. Evo, ako bude sad u redu da nas spoje sa psihologinjom Anđom Letić. Evo je. Anđo, jel nas čujete? Poštovanje, dobar dan. Dobar dan, Anđo. Čuje vas ovdje. Je sve u redu? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. To je doktorica Brečić, ravnateljica kliničke bolnice Vrapče, da. Ona je tu i vjerojatno... I zaista je jako zanima, Anđo, kako vi funkcionirate u praksi, kako ste organizirali oproštaj ili žalovanje, kako god, poslije ću vam reći, tam je rekla, kao i jučer što ste mi vi rekli, u vašoj klinici, u vašoj bolnici. Pa... Naravno, po reakcijama obitelji kod pacijenata koji su potrebiti ne samo palijativne skrbi, nego svih onih koji su zaista na kraju svog života, ono što najmanje možemo za njih učiniti, zaista da dozvoliti im
da budu uz njih, da se mogu oprostiti, da dožive taj jedan završni proces života svog najmilijeg. Dakle, izdan je jedan dokumenat, naravno ravnateljstvo i cijeli tim je u suglasnosti izdao jedan dokumenat svim odjelima po naravno mogućim protokolima na koji mogu omogućiti. Ono što je bilo zaista sad tijekom ove COVID epidemije, dakle, bilo je otežavajući sigurno okolnosti, ali tamo gdje nije mogao se možda i pristup, može u najmanju ruku makar dozvoliti se da se preko stakla, znači može postojati jedna fizička barijera, ali može biti jedan vizualni, odnosno pogled, da se može makar doživjeti taj završni proces i da se naprosto, kako to je naš najmili gleda u tim zadnjim trenucima, da smo već i razgovarali prošli puta na UPN-u, na koji način to nama značajno utječe na nas, pa na kasnije i naše zdravlje koje ostajemo, dakle na koji način nam utječe kad se taj dio ne dogodi, kad nemamo tu jednu završnu fazu u završetku života, a nama najbližeg člana obitelji. Profesorce Brečić, zar ne kao da isto mišljate, isto razmišljate sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom? Prema tome, to što je naš umro neko, a da ga nismo vidjeli, nekako kažu svi mora umreti, organi su odumrli i sve, ali to što ostavlja teret, ja ne znam kako bi to nazvala, težinu u nama koji smo ostali iza, to je nemjerljivo, to se absolutno ne može ni izmjeriti. Ja vjerujem, profesorice Brečić, da neko može završiti zaista na psihijatriji zbog toga. Pa kako da ne može, i zaista jako je lijepo ovo što rade u Rijeci, ja im čestitam i uopće čestitam svim ljudima koji se bave smrću. To je nešto s čime se nitko ne želi baviti. Mi se inače kao ljudi ponašamo kao da nismo smrtni, kao da se to uvijek događa nekom drugom. Jel? Vrlo je to interesantno, znate, nije to baš niti čudno, jer je praktički smrt jedan događaj s kojim mi nemamo iskustva. Kao što nemamo, dva najvažnija događaja sa rođenjem i sa smrću, mi nemamo iskustva i zapravo niti ne mislimo o tome. Mislimo kada nam se dogodi smrt u obitelji, kad se dogodi teška bolest, gdje onda kroz druge počinjemo i mi razmišljati da smo smrtna bića. Ali ovo što kažete, znate, smrt doživljavamo ispoznajno i vi ispoznajno znate da vam je netko umro, pa to je sasvim normalno. Pa evo, i ako kažete, pa i teško je bolovao, jako se mučio, pa evo, iz te spoznajne strane možda i ne doživljavamo tako loše. Evo kažemo, iako je to pomalo čudno reći, dobro da se to dogodilo, da se više ne muči, mislim da će gledatelji to prepoznati, ali to je sve skupa ništa kad mi imamo naš emocionalni svijet. Mi funkcioniramo i kao emocionalna bića. I kučiš ti sad sa svim tim emocijama. Ja? Dakle, ti živiš s nekim ko zapravo čini dio smisla tvoga života i ti si kroz godine i godine investirao strahovito puno emocija i te emocije odjedan put ostanu negdje u zraku, razne, što ćeš s njima, jel? Moraš ih nekako vratiti, moraš ih vratiti u sebe, moraš ih prvo smiriti, proraditi, svako od njih vratiti u sebe i praktički integrirati u neko svoje iskustvo, da ne kažem sjećanje. E to je taj proces koji jako dugo traje, mislim jako dugo. Ovo ste lijepo rekli, za tako teško stanje dugo je i 5 dana, jel? Kad vam je teško, jel? Ali otprilike neće tako biti, taj naš proces kako napreduje, tako postaje sve, ja bih rekla, lakše i lakše i u nekom trenutku zapravo mi kažemo skoro pa kao ste ozdravili, to je možda preteška riječ, ali uspjeli ste to tako teško iskustvo integrirati u sebe. Tako da, kada govorimo o smrti, nemojmo misliti samo na racionalni dio, spoznajni dio, gdje će nas neko tješiti i govoriti pa budi dobro jer je to se sve tako dobro završilo, ne muči se više i tako dalje. Onda sjetimo se da razgovaramo s ljudima i da smo mi ljudi jako i naša ponašanja silno determinirani upravo sa emocionalnim svijetom i da ovu težinu nama čine sada naše emocije koje su tu gdje jesu i sad ne znamo što bi s njima. Da se, gospođa Anđa, molim vas, jeste tu? Jeste? Da. Jesam, da. Da. Ja bih voljela da vi nama točno objasnite kako funkcionira vaš tim i tko je sastavni član vašeg tima. Uh-huh.
Pa možda nekako da samo dotaknem početak sam, dakle ono što smo preuzeli nije izmišljena ni naša djelatnost, znači ona datira već ovaj niz godina, samo eto nažalost kod nas je još uvijek u procesu razvoja, a negdje od nas traje kako se u 10 godina. Preuzete naravno od dobre prakse europske i europskih smjernica i našim dakle, nacionalnim i strateškim dokumentima za palijativnu skrb. Ono što smo krenuli, dakle, uvijek je to tim koji kreće uvijek od jednog čovjeka, jednog entuzijasta koji se nekako usudio, ja bih rekla, upustiti. To je naša profesorica, doktorica Lončarek, koja zaista svesrdno se dala na, jako se trudi i daje se u ostvarivanju i planu i organizaciji palijativne skrbi. Dakle, u cijeloj našoj županijskom dijelu, gdje, ali i šire i nacionalno i van granica, bi ja rekla, naših. Početak je znači bio od jednog čovjeka, kasnije je ušla jedna sestra, kolegica koja je sa glavna sestra. Dakle, postoji još liječnik specijalist, psihijatar, dr. Lovrović, onkolog, dr. Golučić, doktorica bioetike, Marta Karti Dajana, kolegica za planirani prijem, sestra Danijela, moja malenkost, evo koju imate i možda možete i vidjeti i upoznat. Još su dvije mlade liječnice na specijalizaciji iz palijative i dakako na par sati, znači kod nas je rad u cjelovitom radnom vremenu, u pola radnog vremena i u djelomičnom radnom vremenu, što znači da su raspoređeni djelatnici i na ostala radilišta, a u palijativi djeluju po 2 sata, 3, 4, kako je ko raspoređen, odnosno kako postoji potreba. Tako da još postoje i neurolog i anesteziolog, specijalisti znači, koji djeluju u timu kad je to potrebito. Ono što smo dakle, krenuli, to je sa onim prepoznavanjem, kako već i znamo, da se kad se govori o palijativnim pacijentima, da se radi o i odmah planirani otpust. Što to znači, to je jako bitno za njih, pogotovo kad naglašamo tu stalno jednu tu socijalnu anamnezu, znači u cjelovitosti prepoznavanja njihovih potreba, kako bi se, kako u bolnici pružamo, imamo mogućnosti, tako isto i po otpustu, primjerice gdje pacijent znači, ide doma, da li se smješta u neku ustanovu za privremeno ili trajni smještaj i da li on te terminalne faze, kao što znate da imamo i hospicij gdje se dostojanstveno zaista završava život svakog čovjeka. Po takvom hodogramu se radi i planirani otpust, dakako da ima i onih najranjivijih skupina, primjerice mi imamo jako puno i beskućnika i socijalno ugroženog stanovništva, dakle gdje treba onda uključuje se i socijalna radnica i socijalna služba kako bolnička tako i u samom gradu, dakle i znači dio koja djeluje u mjestu u kojem čovjek i pacijent živi. Ono što smo se mi odredili, zaista što smo, evo čini mi se da usudim se reći da predano radimo svi, svako u svom polju, dakle što održavamo, znači to znamo da smo mahom, zašto je onkolog, 85% palijativnih pacijenata su onkološki pacijenti, da je mahom starija populacija, dakle gdje je psihijatar nužno potreban, da je potpora obitelji, kako obitelji, tako i pacijentima tijekom boravka. Mi kažemo da pacijent kad spozna dijagnozu, na neki način započinje proces žalovanja, to jest primanje te teške informacije, to nije ni malo lako. I jedan psihološki pristup dakako da je potreban. Ono što činimo, naravno da naš tim ne može svim pacijentima odgovoriti, ali ono što činimo edukaciju, dakle svih zaposlenika u KBC-u, znači kad govorimo o medicinskom i nemedicinskom kadru. Tako isto smo umreženi sa svim posthospitalnim ili da bude razumljivije van bolničkim djelatnostima, dionicima, mi kažemo palijativne skrbi, poput mobilnih timova, doma zdravlja, liječnika, obiteljskih liječnika,
svih ovih domova, kad kažemo za starije i iznemogle osobe, do, imamo, dakle, sad smo zaista uključeni smo u integraciju svih ustanova, mi kažemo svih ranjivih skupina, jesu to psihički oboljele osobe, jesu li to starije dobi, znači svih oni koji su potrebni tuđe skrbi. U svom onim segmentima, kad kažemo zašto govorimo, ovdje se zaista gleda pacijent holistički, holistički pristup, pa u svim njegovim segmentima, to je onom fizičkom, psihološkom, ekonomskom, socijalnom. Dakle, sve njegove potrebe kad smo sagledali, procijenili, na taj način omogućavamo, uključujemo širu društvenu zajednicu kad on izlazi iz bolnice. Znamo svi da u bolnici pacijenti imaju uglavnom svu potrebitu skrb. Ono što je ključno i što se preferira, zašto se širi društvena mreža, je da koliko god je moguće da zaista pacijent boravi u kući, kad je to naravno moguće, kad ima potrebitu skrb, da bi imao, mi kažemo da su potrebne najmanje 3 zdrave osobe, što je jako teško, ali barem jedna 24 sata koja može boraviti uz njega. Ono što činimo, dakle, idemo i u kućne posjete kad to iziskuje potreba, kad se ukaže kad su krizne neke situacije. Tu su česte i konfuzije i obitelji, jer to su istrpljenosti makom kad su takvi ljudi koji su potrebi 24 satne skrbi, da je to iscrpljuće i za samu obitelj. Da kako da savjetujemo i potrebe smještaja u određene institucije, kao što sam i rekla da su to domovi, iako je u terminalnoj fazi, da je to hospicij naš. Zaista imamo mogućnosti i tu se treba maksimalno uključiti. Ono što čini mi se što su vrlo važno kad govorimo o terenu, mobilni tim, zdravstvena kućna njega i patronaže, obiteljski liječnik su, što bi se reklo, krucijalna važnost kad govorimo o posthospitalnoj, odnosno vanbolničkoj skrbi. Ne znam da li sam dovoljno bila jasna što to mi radimo, dakle ne samo ovaj dio, educiramo i osoblje van bolnice, zaista razvijamo sad jednu integriranu palijativnu skrb, a to je da pacijent ne osjeti tu kad izlazi iz bolnice da je za njega potreba uskraćena, nego da mu se zaista pruža maksimalno sve ono, ako ništa drugo, imamo pravo svi i mislim da ćemo svi u to, kao što je doktorica i rekla, imamo pravo dostojanstveno umrijeti, ako ništa drugo. Da. Ali isto tako imamo pravo na oproštaj sa svojim umirućim članom obitelji. Ja mislim da je to isto jedno krucijalno pravo svakog čovjeka. U kakvim god situacijama zdravstvenima bili, ja vjerujem da vi omogućite, jer vi nemate odvojen odjel. Vi, neko je onkološki bolesnik, on leži na onkološkom odjelu, vi osiguravate da tamo s njim njegova osoba koja ga pozdravlja, koja dolazi, da s njim porazgovara uz vašu asistenciju i u vašu pomoć. Imamo li pravo, gospođa Anđo, na zadnji oproštaj? Najmanje što mora, to se zaista mora osigurati. To je ono što smo mi upravo tako i zašto kaže se kod nas pisana dokumentacija i vrijedeća dokumentacija. Iz tog razloga smo nekog vjerojatno ishodili taj dokumenat gdje je on dostupan i vidljiv svim djelatnicima i gdje se zaista taj dio, ja ne znam, zapravo ne mogu se sjetiti da je to nekad kod nas bilo uskraćeno, osim sad što je bilo ograničeno u ovoj COVID epidemijskoj situaciji. Koliko se sjećam, radim jako dugo, 41 godina u KBC-u, dakle imali smo uvijek nekako dostupnost. Ja to sad i osjetim kako radim i kliničku superviziju i po svim odjelima smo upoznati. Ono što se i navodi zaista je i točno kad se osjeti i vidi, primijeti pogoršanje, mi kažemo ona jedna završna faza, obavezno se zovu članovi obitelji. Ja ću slobodno reći, dakle, mi nikoga ne zovemo na silu da se oprosti. Postoje ljudi, naime, koji naprosto ne mogu taj završni dio doživjeti ni gledati iz razno raznih razloga kad išu u dubinu, zašto to ima sigurno razloge. Ali je nešto što isto tako poštujemo njihovu volju i jednostavno imaju pravo i na to. Dakle, imali smo i takvih prilika. Naravno, pogotovo ovi koji su jako imaju razvijene, mi kažemo te jedne obiteljske odnose, jedne, da li su poveznice jače, ne mogu sad, teško je to možda govoriti baš u takvom jednom globalnom dijelu, ali eto, ima razlike, kao što smo uočili da ima razlike i u načinu naših reakcija u procesu samom žalovanja, dakle,
neki ljudi zaista jednostavno ne mogu se uspregnuti, ne mogu sebi pomoći na takav način i osjete tu jednu preplavljenost. Neki se jednostavno, kako bi rekla, to jednostavno prođu sami. Ne lako, sigurno, nije nikome lako, ali na jedan način bi uspio pomiriti taj dio nekako u sebi. Neki treba malo duži period, a nekima zaista bez suportivne pomoći teško se mogu iznaći i nositi sa takvim poteškoćama. Hvala vam od srca, gospođa Anđela, je li vi, doktorice Breći, želite nešto njoj poručiti ili reći? Pa ne, jako lijepo je gospođa sve rekla i meni je zaista drago da se to radi posuda po Hrvatskoj, pa evo i čestitam kolegama u Rijeci. Ja moram reći da i mi ovdje u Zagrebu, svi koji imamo odjele palijativne skrbi, također na taj sličan način, isti način skrbimo i omogućujemo obitelji pokojnika, odnosno obitelji osobe koja umire, da bude uz njega i da prije toga dođe. Mi smo čak u našoj bolnici osiguravali nekakve video pozive u ovo vrijeme kad je bio potpuni lockdown. A i u gradu Zagrebu, dakle sve, hoću reći, to nije nešto što mi ne radimo i u gradu Zagrebu je palijativa jako dobro razvijena. Jasno, znate, uvijek su to kapaciteti manje. Treba biti puno veći kapaciteti s obzirom na potrebe ovoga grada. Jel? I uvijek ljudi ima koji su nezadovoljni, ali mi također imamo i mobilne palijativne timove i unutra i psihologe i psihijatre. Tako da to je jedan put kojim zapravo moramo ići. Jel? Dakle, nezamisliva je palijativa bez ovako jednog strukturiranog i sadržajnog pristupa. Sad bi samo htjela nešto malo se vratiti, malo pokrenuti na drugu. Znači, mi sada kao da smo se skoncentrirali na palijativu. Da. To mladi ljudi isto mogu umrijeti kao bi postati palijativni bolesnici zbog teških terminalnih bolesti i tako dalje. Ali sad i gospođa Anđa govori, sad je bila situacija tog COVID-a koji vlada, evo godinu dana će sad skoro biti, gdje je zabranjeno apsolutno vidjeti bilo kojeg bolesnika od kako bi se reklo, od opreza da se kojim slučajem ne zarazi ili pacijent ili drugi bolesnik ili sve nešto. To bih htjela nekako da razbijemo taj strah da bolnice ipak, jer se može, oni su i za vrijeme COVID-a organizirali. Nisu oni isključili svoje palijativne bolesnike, sad ni vas ne smije se vidjeti dok se ovdje to dešava. Zato me zanima, profesorice Brečić, da vi, prvo kao psihijatrica, što znate koji je to bol ogromni koji nastaje, pogotovo ako se, to ste sama već na početku rekli, pogotovo ako se uskrati da se vidi svoj umirući član. Mislim da je to jedna katastrofa za cijelu obitelj. I to što sam ja pokrenula ideju iz svoje vlastite boli da se osigura, to bi rekli u Bosni, befelom, odobrenjem, jel tako? Da. Da, ako bolnica može, ako se organizacijski složi, ako se napravi. To nije na jedan put da će doći 10 bolesnika, 10 pacijenata. Ne umiremo mi to tako baš, evo, kao ptičice. Da bi se moralo udovoljiti ako je zaista jedan duboki problem i onoga koji ostaje. Ja moram reći, mogu govoriti iz perspektive moje bolnice, koje sam ja na čelu, mi smo dogovorili u ono vrijeme najžešćeg lockdowna, kada zaista se nije moglo dolaziti u bolnicu, da se umirućim pacijentima to omogući njihove rodbine da dolaze. Apsolutno, zato smo izdvojili i sobu i cijelo vrijeme smo govorili da u načelu posjeta nema samo da bi se dolazilo u posjete iz ovih sigurnosnih razloga, ali u situacijama kada pacijent umire i kada rodbina se želi oprostiti, da to svakako treba osigurati. Mi smo čak i napismeno imali takve preporuke. Ja mislim da je to jedna ljudska, normalna preporuka. To je samo jednom i to je samo ta jedna prilika da se oprostite. Ali kao što je gospođa rekla, i to treba imati na umu, ne žele se svi opraštati, neki ljudi naprosto ne mogu podnijeti bol oproštaja i više vole to
to ne vidjeti, ne vidjeti svoga bližnjaka kako odlazi, ne pamtiti tu sliku i naprosto nemaju dovoljno snage suočiti se na taj način sa odlaskom voljene osobe. Tako da, evo, treba poštovati želje obitelji, ali zaista oni koji žele, to treba omogućiti. Trebalo bi, vi se slažete s tim? Apsolutno, apsolutno. Jer ja zaista mislim ići do kraja. Da, naravno, sad znate, ako neko umire na COVID odjelu, mislim, moramo biti realni u svemu tome. Dobri, ako neko leži, mislim, ako se radi su zarazne bolesti, tako da je teško ćete vi u sobi u kojoj su svi u intenzivnoj moći dovoditi. Znači, to su specifične situacije koje se nadam da više neće biti, da će na neki način završiti. Ali ovo, mislim, sad smo se orijentirali na odjele palijative, odnosno odjele gdje se očekuje da će ljudi otići i da će napustiti ovaj svijet u nekom trenutku i zaista kada se to približava, trebalo bi obavijestiti. Ja duboko vjerujem da sve bolnice u Zagrebu imaju jedan dio palijativnih kreveta, da se toga pridržavaju i da to zapravo je jedan, hajmo reći, dakle, jedan ljudski moment u cijeloj toj priči. Da, ja se nadam, s obzirom na već jedan odgovor jedne bolnice koja mi je odgovorila, da će oni nastojati, kad se poprave malo epidemije, da ipak se osigura i COVID bolesnicima da se može... Evo, da, to je sad nešto što bi se isto trebalo. Tako što, u stvari, i ovisi od bolnice do bolnice. Da. To se ne može unificirati, reći da su svi mogući u svemu. Je. Evo, ja bih samo pozdravila našu gospođu Anđu, ako nam je još tu. Jesam. Evo, pozdravila vam se i puno bi vam se zahvalila i gledat ćemo vas sutra isto. Da. I puno ste, i doprinijeli ste puno da to malo, jer bio jedan simpozij gdje su čak rekli da bi trebalo implementirati vaš način rada i u druge bolnice po Republici Hrvatskoj, prema tome da nanovo humaniziramo odnose, jer jedna osoba, recimo kao što je moj muž, umro u 3-4 dana u jednoj silnoj letargiji, on nije znao za sebe, nije znao više ništa, ali je još uvijek, vi bi to isto rekli kao psihijatrica, glasom znao da sam to ja. Znači, kada vi kažete video call ili recimo kad se stavi mobitel na uho, on je glasom prepoznao da sam to ja i njegova kćerka. Znači, to je isto velika stvar, ovisi i o liječniku i o sestri ili tehničaru koji imaju tu dubinu svoje duše, jer na kraju krajeva ne trebamo svi biti isti, niti isto podnosimo bol, niti isto tugu, ali profesorice Brečić, tuga je razarajuća. Je. Tuga je razarajuća jer je ona praktički, gledajte, kao što sam rekla, i u tim fazama, dakle, od takvog šoka, kada izađe iz tog šoka, postane gore, zato što vi morate naprosto prihvatiti da te osobe nema, emocionalno prihvatiti, i onim prvim fazama zapravo ju stalno ju tražite, ne možete se odvojiti od nje. A kako ju tražite? Pa tako da mislite stalno o njem, dakle, mislite, non stop imate ideje koje su vezane na tu osobu, sve u kući vas posjeća na to, stolica, tanjur, slika, sve što imate vas podsjeća. Onda mnogi ljudi, recimo, u toj fazi stalno sanjaju svoje preminule ili im se čini da su oni tu negdje, kao da osjećaju njihovu prisutnost, kao da čuju njegov glas ili kao da vas netko doziva. To su zapravo pokušaje kroz naše fantazije da se ne odvojimo od našeg pokojnika, odnosno da ga ne pustimo od sebe, a zapravo to nije dio psihotične kvalitete, mi jako dobro smo svjesni da te osobe nema i zato ispod svega toga čuči, da ne kažem, jedna razorna bol. Znači, razorna bol kad ti shvatiš da nema osobe koja je i sama činila dio smisla tvog života. Znate, kada osoba izgubiti bližnjeg svoga, nije samo izgubiti nekoga s kim si živio, nego znači izgubiti jedan dio svoga života, izgubiti jedan dio smisla koji je ta osoba davala vašem životu, naposljetku izgubiti jedan dio svoga identiteta. Dakle, izgubiti svoga, ali kako to divno zvuči, znači životnog suputnika. Dakle, osobu koju si izabrao i koja je tebe izabrala da budete zajedno na ovom svijetu. Znači, životni suputnici. I u jednom trenutku te osobe nema. Dakle, naravno da vi ste potpuno izgubljeni, to je jedna duboka iskonska bol, iskonska tuga koja, kako moji pacijenti kažu, boli, ne možeš udahnuti od boli. Evo, toliko boli. Međutim, zaista to
ipak u jednom trenutku ta bol mine, ona postaje sve manjeg intenziteta i to znači prolazimo te određene psihičke reakcije. U nekom trenutku ćete biti i ljuti. Znači možete biti ljuti na njega što vas je ostavio, pa sad kako ćete vi sami? Možete biti ljuti na druge ljude koji nemaju to iskustvo. Možete biti ljuti na sustav, recimo. Evo, oni su krivi, nisu napravili sve što su mogli. A na posljedku, ono što je najteže, čovjek ipak dođe do toga da bude ljut na sebe, na neke situacije koje su se događale u životu i onda to vrlo često pređe u grižnju, savjest i ukajanje, to su preteški osjećaj gdje onda mučimo svojim mislima sami sebe, stalno vrtimo neke ružne situacije iz našeg života, možda kad smo rekli nešto što nije trebalo, kad smo napravili nešto što nije trebalo. I onda se stalno pitamo zašto smo nešto, ako jesmo zašto nismo, ako nismo zašto. Dakle, mučimo se i ta faza također može nastupiti u nekom trenutku. U nekom trenutku može nastupiti prava depresija, znači kad se već iscrpite od svih tih emocija, možete ući u fazu i ulazite u fazu koja nalikuje depresiji. Dakle, jednostavno jedna faza koja je prepuna praznine, osjećaja gubitka interesa, volje, osjećaja gdje ste prožeti nekim osjećajem besmislena života. Ne možete uhvatiti smisao svog života, uopće ne razumijete što više radite i kako ćete vi osmisliti svoj život sami. Ali taj proces ide dalje, on ne stoji, on vas ne čeka. I u jednom trenutku, zapravo, nakon nekog kraja, ili krajnja faza bi rekli je takozvano ozdravljenje. Znači onaj trenutak kada vi se možete sa srećom sjetiti svoga pokojnoga, gdje vi možete se sjetiti a da vas ne razdire ta bol, gdje praktički ona ljubav i sve emocije koje imate naselite i smjestite u svoje srce. One su sada mirne, smjestite ih u srce gdje vam niko ih ne može uzeti. One i dalje čine dio vašeg identiteta, ali sad sasvim drugačiji. Dakle, one čine dio vašeg sjećanja. Naravno da su sjećanja također dio vašeg identiteta, ali vi više ne živite tu ljubav na način kako ste živjeli, nego ju nosite u sebi. A istovremeno postanete i ostajete otvoreni za druge uloge u životu, za druge perspektive. Ovaj tren vam se oni čine jako daleke i nedohvatljive, ali vjerujte u jednom trenutku zdrave osobe se uspiju izboriti s tim. Ja ovdje moram reći da mi svi, a vjerujem i gledatelji kada o tome razmišlja, svi smo mi u strahu da ne izgubimo naše bližnje zamišljali kako bi to izgledalo da meni neko od mojih bližnjih umre. Da. I onda otprilike si sami kažemo ja to ne mogu izdržati, ja to sigurno ne bi mogla izdržati, ja bi umrla zajedno s njom ili s njom. Međutim, kada to dođe, vidite, ovaj naš psihički aparat nas tako divno štiti i pušta nas da polako, poput ventila, kroz te faze koje traju godinu dana, da nam pušta te emocije onoliko koliko ih možemo izdržati i na kraju mi to svi preživimo. Hoću reći, naše sposobnosti adaptacije, a praktički proces žalovanja, adaptacija na gubitak i on je zapravo znak zdravlja. Samo bolesni ljudi se ne prilagođavaju. Ja? Znači, vi se prilagođavate i normalno da ste tužni, jer je to tužna situacija. Dakle, na kraju mi imamo tako nevjerojatno velike kapacitete prilagodbe i možemo se prilagoditi. Ja znam da je to teško mnogim ljudima koji danas pate, koji su izgubili svoje bližnje, reći bit će jednog dana dobro. Čak ne bih rekla svima, neće svima biti dobro. Kod nekih ljudi to žalovanje nažalost neće nikada prestati, ali će prestati u ovoj intenzivnoj formi, znači ovoj razornoj intenzivnoj. Ostaće uvijek tuga, možda u nekom drugačijem obliku i sigurno manjeg intenziteta. To je posebno kada ljudi izgube djecu, kada izgube bližnje u naročito traumatskim situacijama, recimo u pitanju suicida, homicida i tako dalje. E to je onda, to su komplicirana žalovanja, vrlo ih je teško proći, ali i kod takvih žalovanja dakle, tuga naprosto je stalno tu, ona je neizlječiva, ali poprima, ja bih tako rekao, neke umivenije oblike gdje osoba ipak može nastaviti živjeti. Vratit ćemo se odmah poslije reklama na ljutnju. Na ljutnju. Koju ste vi spomenuli, a koja je jako opasna isto tako. Jer, evo, poslije reklama za dvije minute. Drage moje gledateljice, dragi gledatelji, nastavljamo dalje razgovor sa profesoricom Petranom Brečić,
ravnateljicom KB, nije na KB, nego kliničke bolnice psihijatrije Vrapče, što sam je često puta sam ispominala u ovih zadnjih mjesec i po dana, jer sam rekla ako ovako nastavim da ću završiti u Vrapču. Međutim, možda sam i trebala doći malo u Vrapče, prošetati kroz Vrapče, jer ja sam inače osoba koja svoju bol, ljutnju, tugu, užas hoću opipati, hoću ga vidjeti. Ja sam s doktorima išla razgovarati koji su kod njega bili. Ja hoću dotaknuti osobu koja je s njim bila. Znači, toliko meni fali to što ja njega nisam pozdravila. Ali ja to mogu, neko ne može. Pa ćemo mi sada to našim gledateljima, koji bi isto sigurno željeli što i ja, ali eto, ne mogu doći do vas da vas pitaju kako bi, pa ćemo im pomoći skupa naravno, sa mnom, naravno. Ali ima još jedna strašna stvar koja se javlja, vi ste je spomenuli, ta ljutnja u stvari, da ja kuham, jedem nešto, a da on to više ne radi, ili bilo koga smo izgubili, i onda pomislim da je to nepravda, onda pomislim da ja ne bi smjela više jesti ono što je on volio. Znači, strašno su to devijantne misli u mojoj glavi, konfuzne. Ja čak ne bi rekla devijantne. Naime, to je sve u procesu žalovanja potpuno normalno. I vrlo mi je važno da gledatelji to čuju. Nemojte se bojati svojih osjećaja, svakakvih. Vi ste sad kog iz knjige rekli, i ljutnja, i srdžba, i nelagoda, i osjećaj da ja ne trebam više živjeti, tako dalje. To su, kad gledaš po nekom emocionalnom tonu, to su negativni osjećaj, znači teški su nam, jel? Inače u žalovanju sve teško. Ali nemojte se boriti protiv tih osjećaja, niti misliti da ste loši i da s vama nešto nije u redu. To su sve, oni rekli smo, oni osjećaji koji vi morate proraditi. Što i prije proradite, bit ćete bolji. Što i budete više potiskivali i pravili se da ih nema, to ćete zakočiti proces žalovanja. On je proces, on traje, i pustite da odradite sve te emocije. Dakle, ljuti ste. Ljutnja je jedna od manifestacija i straha našega. Dakle, ostali smo sami. Pa kako ćemo sada sami? Pa kako ćemo sami? Počeš od ujutro se ustati, pit kavu, evo ručati, nešto pojesti. Pa kakvi su, gdje ćemo odlaziti, izlaziti? Dakle, taj iskonski strah, jeste izgubili partnera, svoga suputnika, izgubili ste zaštitu i sigurnost. To je ono što je nama ljudima najteže. Znači, sami se osjećamo i sad ste silno ljuti. Možete biti ljuti na njega, ljuti na druge ljude, možete biti ljuti na cijeli svijet. Neki ljudi su ljuti na Boga. Pa zašto si ti to meni, Bože, dao? Pa ja često čujem od mojih pacijenata, ne idem više u crkvu, ali mi je neko umro. Znači, to je taj jedan bijes koji čovjek osjeća u sebi, ali vjerujte, on će proći. I nemojte se zabrinjavati i ljutiti što se ljutite. Ljutite se jer je to također normalan proces. Ako to prihvatite, onda sve te osjećate, u jednom trenutku ćete moći detektirati, evo kako ste vi lijepo rekli, kako se ti osjećaj izmjenjuju. Što to znači? To samo znači da vaša psiha radi, da se prilagođuje i da čini da vama u jednom trenutku bude lakše. To je jako važno znati. Jako je važno znati da time što ćete vi u nekom trenutku manje misliti na svog pokojnika, osobu koju ste voljeli, dakle, to nije znak da ju ne volite, jer ljubav nije proporcionalna sa količinom toga koliko na nekoga misliš. Mnogi ljudi kada izgube svoje bližnje smatraju da ni oni ne moraju živjeti. Znači, oni imaju i krivnju, ne samo ljutnju, nego i krivnju zbog mnogih stvari koje su napravili i koje nisu napravili, ali i krivnju življenja. Zašto bi ja živjela kad ti ne živiš? Dakle, ili ja nemam više pravo živjeti, moja budućnost uopće ne postoji. Dakle, besmislena je. Ja zapravo živim da preživim, da čekam da umrem i da u nekom drugom životu budem s tobom. Dakle, to je otprilike, ali to je također faza. To će proći. Ja se nadam da će proći, i u toj fazi, molim vas, sjetimo se, samo pustimo te osjećaje, proradimo ih i odradimo ih. Nemojmo ih se bojati. Nemojmo misliti da smo mi loši zato što su ti osjećaji takvi. Znate, mi jako puno robujemo, naravno, i kulturi u kojoj živimo, pa i ritualima žaljenja i žalovanja, i mislimo da moramo onako kako to drugi rade, kako je to uvriježeno. Tako da je najgore, a to se isto sjetite kada dajete savjet osobi koja žaluje, nemojte joj nuditi svoje iskustvo.
To je naprosto nepristojno. Nemojte nuditi iskustva nekog drugoga, samo ju saslušajte i sjetite se da osoba radi u procesu žalovanja upravo ono što je treba. Ne treba joj vaše iskustvo, jer ima svoje emocije, a ne vaše. Ona će odraditi svoje potrebe i prema tome mi smo ovdje samo da pokažemo da smo tu, da pokažemo da se na nas može osloniti, da smo sposobni slušati, da smo sposobni podnijeti i najteže emocije, znajući da je to u procesu žalovanja, u ovom takozvanom radu tuge, sasvim normalno. Ono što mi nekad iz najboljih namjera idemo nekom pomoći, pa onda kažemo, ma to je ovako je bolje, nemoj tako, ja sam ovako, ovaj kad mu se to dogodilo radi ovo, da i ti. To su sve krivi savjeti. Naime, vi kako god se osjećali, ne možete se osjećati loše. I loše u smislu da su to krivi osjećaj. Osjećaj ne može biti krivi. On je moj i takav je kakav je. I ja ga moram odraditi. Prema tome, nemoj plakat. Ma plačite koliko god vam se plače. Nemoj ići na groblje. Ma idi. Idi koliko tebi treba ići na groblje. Neću danas kuhat. Pa nemoj kuhat. Ne želim se sljedećih 5 dana s nikim družiti. Nemoj se družiti. Dakle, hoću reći, nemojmo u tom periodu, budimo dobri prema sebi. Mi inače nismo naučili biti dobri prema sebi. A? Biti dobar prema sebi znači razumjeti svoje emocije, razumjeti sebe kao čovjeka. Budite nježni prema sebi, blagi. Ne mogu to raditi, pa neću raditi. U ovom periodu u kojem ja žalujem, u kojem moja tuga jako puno radi, ja ću joj pomoći, pomoći ću sebi. Znači napravit ću danas ono što mogu. Recite mi... Sad vas moram pitati nešto jako praktično. Mi svi koji upadnemo u takvu jednu, zaista čini mi se da je bila bezizlazna situacija, da sam bila spremna svašta učiniti, da negdje to, ili čak sam jednom bila ono ljuta i na njega, zašto me nije više slušao, možda ne bi se desilo to što se desilo. To je to, to je taj rad tuge, da sve te... I tako da sam na jedan put se isfiksirala na prva 4 dana pošto je on pao. Ja sam se isfiksirala bila. To me toliko uništavalo da sam ja u stvari kao narikače, znate, na grobu, da, tako plakala. Ja nisam normalno plakala po kući svojoj. Zašto vam to kažem? Iz razloga što sam se... Samo sam vidjela to kako je on ostao sam, da ga ja ne mogu mu pomoći, da mu ja ne mogu ovo, da mu ja ne mogu ono. Trebalo mi je strašno dugo dok sam se oslobodila tih prvih 4-5 dana, ali ne da se me oslobodilo, još me tu stisne. Međutim, malo mi je lakše. Jako mi je drago da ste to rekli. Vidite, to je to. To je vaše sada osobno iskustvo koje je jako dobro da dijelite s drugim ljudima, da se ljudi ne boje svojih reakcija. Tko kaže da je proces žalovanja lagan i da li mi možemo očekivati da nam bude lako? Ne može biti lako i neće biti lako. Ali neće uvijek biti tako teško. Dakle, vidite kako je u početku bila razorna bol, razorna. Išli ste se sjećati svega, to je toliko jedna destrukcija u nemogućnosti da prihvatite istinu, da zapravo dakle, ta destrukcija do te mjere da vam dođe da sve razbijete, da porazbijate, da sebi nešto napravite, može se i to dogoditi, mogu se pojaviti suicidalne, da treba biti jako važno, jako oprezan u tome. Ali hoću reći, to će splasnuti intenzitetu i vidite kako vama nije to nestalo. Ali kad vam kažemo da je normalno čekati do godinu dana da se saberete u potpunosti, da to integrirate kao svoje iskustvo, onda vidite kako se to polako u intenzitetu mijenja i za mjesec dana će biti bolje, za 3 mjeseca će biti bolje. To kad kažem bolje, ma to ne znači da ćete vi u jednom trenutku biti sretni što ne, osobe nema. Ne, to bolje samo znači da ćete naučiti živjeti s tom tugom. Ta tuga je naprosto u jednom drugom obliku se pojavila, u obliku neke sjete, nekog sjećanja, sjete koju stavite u svoje srce i ono je tu. I znate, u jednom trenutku čovjek, mislim da će to gledatelj prepoznat kad se sjete možda svojih roditelja i tako dalje, danas možemo sa smijehom pričati, sjetimo se nekih smiješnih, da, anegdotalnih situacija i tako dalje, to nismo mogli ni zamisliti da bi mogli to pričati na spomen pokojnika, bi odmah počeli plakati. A danas vidimo kako se možemo sjetiti mnogih divnih stvari i kako ostanu ta neka prekrasna sjećanja. Zapravo sjećanja koja nas i dalje obogaćuju. Ti ljudi nisu otišli. Oni su tu. Oni su tu u našem srcu. Od tud ih nitko ne može odnijeti. I oni dalje na jedan drugačiji sada način, dakle, obogaćuju naše živote.
kad ste rekli o Bogaču, onda sam vam, i to bi vam željela reći, njegovo društvo, HLD, Hrvatsko likovno društvo, kojom član, oni su dali ideju da naprave posthumno njegovu izložbu. I napravili su jednu prekrasnu izložbu za, i tražeći njegove slike, ja sam otkrila u stvari drugu sliku svog muža. Evo, jednu krasnu sliku jednog čovjeka, prekrasnog, dobrog, humaniste, mada sam znala kome se poklanja i da ne mogu, koji nemaju i koji ne mogu kupiti sliku i koji vole njegovu sliku. I sad kad slušam šta mi pišu neki ljudi, kažu kad vidim njegovu sliku, živim. Inače sam nepokretna i sve. To je mene, zapravo, to mi je isto dalo meni osobno neki, mada plačem svaki dan, moram to reći, nije tuga nestala, ali sam se osjetila negdje duboko počašćena. Tako, nekako, privilegirana time, apsolutno. Da, sretna da je on ipak nešto živio svoj život, ajmo reći, ono što mi želimo, kvalitetno što mi želimo. Pa ja sebi manje predbacujem što sam na njega navaljivala da šeće, da radi ovo, da radi ono, da sam ga trebala pustiti kad je počelo slabo sva, da jednostavno, ali evo, njegove slike su donatorske i sve što dobijemo poklonit će se udruzi Alzheimer, jer on je počeo vaskularnu kognitivnu demenciju imati, što je jako bolno bilo za nas, i vi znadete, o tome sam pričala. Jako, jako bolno, pogotovo za jednog takvog čovjeka kao što je on. Prema tome mislila sam, sad ću ja malo onako, znate, kao ženica dobra, kao nastavit će se neki njegov duhovni život. To je to ozdravljenje. Dakle, nastavljamo živjeti. Pa čujte, kad provedete 60 godina s nekim, 50, 30, 10, koliko god, pa nije odlazak i smrt, zatvorimo knjigu i toga više nema. Ma ne, samo to poprima drugačije razmjere. I dalje ti ljudi žive u nama i čine dio našeg identiteta. Samo što smo se mi u jednom trenutku promijenili ulogu i naprosto otvorili se i za neke nove identitete, za neke nove uloge. Ali time ne znači da smo poništili ono. Pa pazite koje bogatstvo. Emocionalno bogatstvo se vi pohranili u svoje srce. Pa nije to nestalo. Mi to u ovom procesu žalovanja naprosto sakupljamo onako fino sa strane, sa svih strana, da bi ih mogli staviti u srce. Zamislite koje bogatstvo nosimo u našem srcu. Dakle, nosimo. I možda to bogatstvo, kao što ste lijepo rekli, za vrijeme života uopće niste bili svjesni. Da, niste bili puno toga ni svjesni. Da. E, a sada zapravo fino postajete svjesni i ljubavi i bliskosti i prijateljstva. To su prekrasne stvari koje čovjek ima kroz druge ljude i koje ga zapravo obogaćuju i nosite tu. A mi smo, nažalost, smrtni ljudi. Ja uvijek volim reći, što nekada oporo zvuči, svaki naš sastanak ima datum rastanka. I naprosto je to naš život. To je nešto što je normalno, nešto što čini dio, ali baš svakog života, svakog od nas. Moram vas još nešto jako važno upitati. Na tu vrstu samosmiraja umjetnog, ajmo reći, neko se zatvori u svoju kuću pa pribjegne alkoholu, neko nečem drugom da se zapravo da se autodestruktivno djeluju na sebe da bi ona prava, realna bol koju osjećaju nestajala. Što vi kao i struka, a i kao žena mislite o tome? A to je jako loše. Znate, to je zamagljivanje stvarnosti, jer to je upravo ova situacija da ne možemo pustiti ove teške osjećaje da izađu vani i pokušavamo ih na neki način anulirati umjetnim putem, znači ili sa beskreno puno tableta, još gore sa alkoholom ili s nekim drugim psihoaktivnim tvarima. To nije put ni u kakvo ozdravljenje, to je put u još goru situaciju i u nabijanje različitih vrsta bolesti. Ovo što kažete, kad se neko zatvori, on se može na neko vrijeme zatvoriti, to moramo poštovati. Međutim, znate, kada ovo sam uvjetno rekla da taj cijeli proces traje godinu dana, ali ako se u bilo kojem tom periodu, pa i nakon 3-4 tjedna dogodi da je osoba potpuno promijenila svoj život, da je prestala funkcionirati, da ništa ne može, da se potpuno zatvorila, da ne izlazi, da ne obavlja nijednu svoju aktivnost, da pati od strahovite krivnje, da živi neki virtualni svijet kao da ta osoba nije umrla. Ima i takvih situacija. Dakle, ili, ne da Bože, imati suicidalne ideje i tako dalje, a onda ne možemo čekati godinu dana, nego treba intervenirati. Prema tome, ja bi po nekoj funkcionalnosti, znači nekoj razini do koje ja ipak funkcioniram, jer ta funkcionalnost nam pokazuje o
ok, teško nam je, ali nije toliko teško da se ne možemo sabrati i funkcionirati u obitelji, na radnom mjestu i tako dalje. Ali ako baš ništa ne možemo i ako to traje, ako ta bol koja recimo, za koju ste lijepo rekli da ipak malo se smanjuje u svom intenzitetu, ali ako kod nekih ljudi se ne smanjuje, nego postaje još jača, razornija i zapravo nas toliko razdire da ne možemo funkcionirati, onda svakako treba potražiti pomoć. Da. Profesorice Brečić, hvala vam od srca. Da li imate samo jednu rečenicu što bi poručili našima, svima koji smo izgubili svoje voljene baš u ovoj eri COVID-a? Ne zaboravite da je umrlo 5300 ljudi. Pa ja bih poručila ljudima, znate, to je iskustvo izvan nas, znači mi nismo tu ništa pridonijeli da to bude tako, ima puno stvari koje u životu ne možemo kontrolirati, ali orijentiramo se na to, na našu ljubav koju imamo prema osobi, na naše motive i na sve one lijepe osjećaje koje smo gajili prema našem članu obitelji ili bilo koje osobi spravo koje smo imali, dakle, osjećaj bliskosti. Dakle, nemojmo se pretjerano mučiti s nečim, a i kad se mučimo, ajmo vidjeti, to je taj dio žalovanja koji moram proći, ali vjerujte, proći će to žalovanje, bit ćete na kraju tog procesa uvijek tužni, ali na jedan drugačiji način, i zapravo to je jedno iskustvo koje svako od nas mora proći. Mi smo ljudi, uvijek nam je lakše ako to iskustvo nije baš samo moje ili ako nisam ja baš samo odgovorna za to iskustvo. A vjerujte, nismo. Mi smo smrtna bića i naprosto nam je to u nekom životnom skriptu da se stalno sastajemo i rastemo. Ti sastanci su sretni, rastanci su tužni više ili manje, ali budimo, nemojmo zaboraviti biti dobri prema sebi. A biti dobar prema sebi znači razumjeti sebe i razumjeti svoje reakcije. Pustiti ih, odreagirajte sve što vam je teško u tom procesu. Hvala vam od srca što ste bila moja gošća, hvala vam puno i mogu vam reći, profesorice Brečić, da ste mi pomogli. Meni ste osobno pomogli, pa eto, ako za mjesec dana opet malo dođem kod vas, a možda ćemo jednog dana razgovarati i o poimanju smrti kao takve. To bi bilo lijepo. Trebalo bi razgovarati o tom dijelu života našega, a mi ga svi negiramo. Da, i kada bismo možda razgovarali više, možda bi nam i taj proces žalovanja, kad bi ju prihvaćali kao dio života. Točno. Vama, dragi gledateljice i dragi gledatelji, od srca hvala što ste bili danas naši gledatelji. U nedjelju u 14.30 imate reprizu. Stavit ćemo ovo na YouTube. Moći ćete to gledati kad želite. Ako ste pogođeni takvim gubitkom kao ja, pogledajte povremeno emisiju, zaista vjerujte mi, bit će vam to kao jedan terapeutski sat, ja bar tako to gledam. I dođite u Tratinsku 15. ponedjeljak, srijeda, petak od 16 do 19 sati, budite humani kao što je bio i naš Vladimir Njunić human. Dajte, donirajte, pomognimo ljudima koji malo pomalo gube sjećanje, neko svoje sjećanje, pa im pomognimo da i oni lakše žive te svoje dane. A pomognimo i životinjicama koje su stare i napuštene i niko ih neće. Neće niko starog čovjeka, jel da? Staru životinjicu. I o tom bi se moglo pričati. Da. Hvala vam lijepo i poštovanje vam svima. Vidimo se u srijedu. U srijedu govorimo o srcu, zdravlju srca, COVID, post-covid i post-covid, tako da znajete što možete napraviti za svoje srce. Sljedeći put ovdje je gošća naša draga, neću vam reći ime, dođite pa ćete vidjeti. Otvorite televiziju pa ćete vidjeti. Poštovanje vam svima.